Dobar dan i dobrodošli u emisiju Priroda i društvo. Danas vas vodimo na tjedan posvećen prirodi u Gradsku knjižnicu Samobor. Saznajemo sve o novom projektu očuvanja autohtonih hrvatskih voćnih sorti te kako smanjiti rizik od moždanog udara. Upoznajemo vas s maslacem od Kikirikija i donosimo recept za jednostavnu čokoslasticu. Nije tajna da ako želimo sačuvati naš planet za buduće naraštaje, trebali bi se puno odgovornije ponašati prema njemu. Svakog ožujka tu svijest najmlađima, svojim programima u sklopu tjedna Volim prirodu, želi usaditi i Gradska knjižnica Samobor. Već petu godinu za redom, Gradska knjižnica Samobor provodi projekt Volim prirodu, u kojem djeca slušaju o prirodi, njezinoj zaštiti, aktivnostima kojima se možemo baviti u prirodi, sadnji bilja i još puno čemu. To je kao nastavak tjedna Volim Hrvatski na odjelu za odrasle, pa smo mi htjeli malo ravnotežu napraviti s ove strane. Svake godine se trudimo napraviti neka predavanja i prezentacije, neke radionice za djecu, kako bi ih što više upoznali sa prirodom oko nas, da im približimo prirodu na njihov nekakav način, da im objasnimo i prikažemo što mogu raditi u prirodi i da im za to apsolutno ništa ne treba. Ni novaca, ni dogovora, niti sastanaka, ni ti ne znam nekakvih stvari, nego sjedniš na bicikl, odeš, provoziš se, odeš, spremiš se i bolje cipele, ideš van. Ove godine slogan tjedna prirode je Volim prirodu, idem van, te u skladu s tim svaki dan bilo organizirano jedno predavanje. Pa smo evo i u skladu s tim ove godine napravili prezentacije, radionice nekih udruga koje se u Samoboru bave raznim sportovima, kao što su biciklizam, speleologija, alpinizam, planinarstvo. Sutra će nas, znači danas je ova radionica i prezentacija Udruge Breganja, a sutra i sljedećih dana će nam se predstaviti javne ustanove i parkovi prirode i jedan nacionalni park, gdje ćemo onda isto tako djecu poticati i prikazati im zašto su nacionalni parkovi, zbog čega su dobili takav naziv, zašto su parkovi prirode zaštićeni ili zašto su neka područja zaštićena, zbog čega konkretno i što je to njima toliko svojstveno da su ih morali tako kategorizirati, kako se ponašati u prirodi, što raditi i zapravo ono prikazati kako se u prirodi može boraviti i uživati. Organizacija sličnih. Jedno od predavanja održala im je Udruga Breganja, koja se bavi raznim aktivnostima u prirodi. Od sportskog penjanja, alpinizma, speleologije, tako da danas ćemo im prikazati mali dio toga sa naglaskom na biospeleologiju koju u zadnje vrijeme dosta radimo. Dakle, to je znanost koja se bavi životinjama koje žive isključivo u podzemnom svijetu, u špiljama i jamama. Hrvatska je jako poznata u svijetu po endemičnosti svojih vrsta, tako da ćemo i malo i prikazati našu suradnju, naše udruge sa Hrvatskim biospeleološkim društvom. Što misliš da će to biti klincima zanimljivo? Pa mislim da će biti zanimljivo jako, nemaju svi prilike vidjeti takve te životinje koje žive tamo, ono, privilegirani samo, pa mislim da će biti jako zanimljivo, možda strašno, vidjet ćemo. U sklopu ovog tjedna posvećenog prirodi, djeca su imala priliku kroz vrtlarsku radionicu Ive Miljenić saznati kako saditi biljke te kako se brinuti o njima. Djeca su mogla naučiti nešto o ljetnicama koje smo sadili, dvije vrste, koji način, kako se brinuti sad u ovo doba o njima i što raditi poslije kad ih možemo posaditi vani na, kao balkonsko cvijeće, odnosno u nekakve teglice ispred kuće, iz terasu i slično. Za ovo cvijeće najvažnije je znati da trebaju i vole sunce, da ih treba svakodnevno zaljevati kada dođe toplo vrijeme, znači visoke temperature, i bilo bi poželjno im dati barem svaki tjedan i malo hrane. Šari se tako da
moraš kada ovo odneseš doma, ove cvijeće, moraš to puno zaliti i paziti da kroz rupice ne bi otišla voda i da ima puno sunca, ali ne previše jer bi mogla biljka uginuti. Prvo staviš zemlju i onda sjeme i onda zalijevaš i potrebno je sunce i ljubav. Moraš staviti zemlje, moraš staviti vode, moraš staviti na sunce i moraš imati puno ljubavi prema njemu. Zašto je bitno da se brinemo za okoliš, da čuvamo prirodu? Zato što to može biti jako važno za naše živote i tako. Na koji način? Kaj nam biljke daju? Pa biljke nam daju kisika inače. Zato to nam se ovisi kako se mi prema njima ponašati, kako su se oni prema nama ponašati. Ovi programi namijenjeni su učenicima 3. i 4. razreda osnovnih škola. Idealan je to uzraz za upoznavanje s čarima prirode i prilika da ih se animira za neki sport na otvorenom. Mogu reći da na svakom predavanju imaju jako puno pitanja, sve ih zanima. Evo danas vidjet ćete možda kasnije u prilogu, može se vidjeti, njih će sigurno zanimati kakve su to životinje koje Filip evo sad priprema pod nekakvim mikroskopom za gledat. Uglavnom, jučer su za bicikliste imali užasno puno pitanja, kako se funkcionira po šumi, vožnja bicikla, što ti treba, da li ti je važnije da imaš 18 brzina bicikla ili 12 i što je, s čim si brži i tak super zanimljiva pitanja, tako da evo, nadam se da će i ovaj tjedan biti do kraja tako ispunjen takvim zanimanjem. Ono što je moje iskustvo, da se djeca jako vesele ovakvom načinu rada, zato što uče kroz zapravo svoj vlastiti rad. I to je ono što njih uveseljava, dobiju na kraju i biljčicu o kojoj se mogu brinuti, znači mislim da je to od početka do kraja nekakva briga njihova i rad i da je to najvrijednije. Edukativnim predavanjima i radionicama potiče se učenike da žive u skladu s prirodom i čuvaju je, tako da u njenim ljepotama i blagodatima mogu uživati njihovi potomci. U suradnji s Agronomskim fakultetom, Zagrebačka županija provodi projekt Očuvanje i revitalizacija tradicionalnih voćnih vrsta i sorti na području županije. Njime se želi utvrditi staništa tradicionalnih starih sorti voćaka, te u konačnosti izdvojiti one vrste i sorte koje imaju potencijala za komercijalni uzgoj prema načelu održive ekološke poljoprivrede. Nekada su se voćke sadile uz okućnice i predstavljale dragocjenu hranu za seosko domaćinstvo. Iako je velik broj tih stabala nestao, još uvijek postoje stare autohtone sorte koje treba sačuvati od propadanja. Upravo su zato krajem prošle godine Zagrebačka županija i Agronomski fakultet u Zagrebu krenuli s provedbom projekta Očuvanje i revitalizacija tradicionalnih voćnih vrsta i sorti na području Zagrebačke županije. Sad smo prikupili najviše uzoraka jabuke i nešto uzoraka kruške i upravo znači u tijeku su i analize kvalitete ploda i nutritivnog sastava gdje ćemo onda odabrati sorte koje su nam perspektivne za određenu namjenu. Nakon toga ići će se znači sljedeća faza da se neke od tih sorata krenu u postupak razmnožavanja i dobivanje sadnica gdje bi se onda mogli znači ili zaljubljenici starih sorata ili potencijalni OPG-ovi koji će biti zainteresirani za uzgoj da mogu znači posaditi takve sadnice i uzgajati znači po načelima ekološke proizvodnje. Tradicionalne sorte su one koje se već dugi niz godina uzgajaju na određenom području, a posebno su značajne za očuvanje bioraznolikosti i održivosti poljoprivrede.
Uvijek vjerujem da se svi rado prisjećaju one stare sorte jabuke, božićnice, Kanade, Carevića, kožarki različitih tipova, znači kruške zimnjare, kruške tepke, to su sve znači sorte koje evo imamo prisutne na brojnim gospodarstvima. U Zagrebačkoj županiji imamo 4000 kućanstava koji imaju voćnjak, oko 1500 hektara. To su pretežno mali voćnjaci, ali držimo da ima još dodatno plus, možda i toliko, onih koji imaju voćku pored kuće ili su u gradu, ne samo na selu, i oni su nam ovdje vrlo korisni, potrebni. Ja sam navela u stvari znači u projektu da je riječ o tradicionalnim voćnim vrstama i sortama. Znači mi imamo pod nazivom sam tradicionalno, tu je riječ i o autohtonim i u domaćinim. Međutim, vrlo često mi koristimo termin stare sorte, što je vremenski vrlo ovako teško objasniti, reći kako je netko stari, jer mi danas među komercijalnim sortama imamo neke sorte koje su puno starije od tih naših starih sorata pod navodnicima. Pa tako te tradicionalne su one koje se upravo već dugi niz godina uzgajaju na određenom području i one iz tog razloga su nama posebno značajne jer čine u stvari karakteristiku tog nekog područja. Znači, mi smo do sada, znači kao što sam rekla, najviše prikupili jabuke i kruške. Planira se uključiti i trešnja, šljiva, znači to je sve u vrijeme trajanja projekta, znači kroz godinu dana teško je obuhvatiti većinu vrsta. Međutim, evo, ja vjerujem da će to biti isto tako jedna baza, kao što sam navela, znači za nekakva daljnje istraživanje i za uključivanje drugih voćnih vrsta. U sklopu projekta provode se istraživanja prilikom kojih će se izdvojiti sorte koje će biti uključene u daljni postupak razmnožavanja i proizvodnje sadnica. Ono što je sad nama u stvari cilj da mi usporedimo na neki način taj nutritivni sastav tih tradicionalnih sorata sa našim komercijalnim sortama, znači one koje su nam prisutne trenutno na tržištu, znači barem sa jednom, dvije najprodovanijih sorata. Spomenula sam, ne mora biti da su sve te sorte kvalitetne, upravo je to i cilj projekta da mi od tog velikog broja sorta izdvojimo one koji imaju te navedene prednosti, da se mogu onda preporučiti bilo za konzumaciju u svježem stanju ili za određene vidove prerade. Kako bi se podigla svijest o značaju zastupljenosti i nutritivnim svojstvima tih sorti, važna je edukacija, pa tako i uključivanje škola i vrtića u projekt. Lokalno stanovništvo, stanovnici ruralnih područja, znači jako dobro znaju kakve su to sorte i zašto je vrijedno njih uzgajati. Međutim, netko u većim gradovima koji nikad nije imao priliku biti na jednom obiteljskom gospodarstvu, znači ne može to tako razumjeti dok nešto ne doživi. Činičko zadrugarstvo u Križu ima dugu tradiciju. 1894. je prvi pisani trag o postojanju učeničkog zadrugarstva pri školi. Tada se, to je bio hmeljenjak, pa je onda kasnije postao rasadnik hmelja i tako dalje, da bi negdje u 70-ima počelo se saditi jabuke. Općina nam je poklonila jedan hektar zemljišta i sada na tom jednom hektaru imamo 1100 stabala jabuka sa godišnjom proizvodnjom cirka 20 tona jabuka, 10.000 litara prirodnog soka sa vlastitom proizvodnjom i od prije dvije godine smo počeli i proizvodnju jabučnog čipsa. Ono po čemu smo specifični je da veći dio, praktički sve poslove u voćnjaku rade učenici uz pomoć domara i voditelja učeničke zadruge. Da sve iza sebe ima i dobru financijsku računicu, govori i podatak da sav asortiman, to jest cjelokupnu proizvodnju, uspiju prodati. Većim dijelom školama u okruženju. Županija je također jedna od naših redovitih kupaca, Ministarstvo obrazovanja također, tako da što se tiče prodaje nemamo problema. Zašto? Zato jer nastojimo što manje upotrebljavati zaštitna sredstva, a kada ih upotrebljavamo to su zaštitna sredstva biorazgradivog karaktera, tako da nisu štetna, njihova karenca je vrlo kratka. I vi kod nas u voćnjak možete ući i ubrati jabuku sa stabla i bez problema je pojesti da nemate nikakve bojazni da ćete se otrovati ili da će vam se nešto dogoditi. Osobno kako imam djecu u vrtiću i školi, znači odem na temelju svog entuzijazma, primjerice za dan jabuka u listopadu održim jedno predavanje, nakon toga im omogućim da probaju neke od tih sorata, a isto tako da na kraju zasade jednu voćku za svoje buduće prijatelje. Kad djeca to jednom iskuse i dožive, ja vjerujem da je tu onda potencijal isto tako i za budućnost.
Projekt je sa 66.500 kuna financirala Zagrebačka županija, a trebalo bi trajati do kraja godine. Cilj ovog predavanja je informirati što više uzgajivača s područja županije i potaknuti ih da se i sami uključe. "90% moždanih udara povezani su s 10 uklonjivih čimbenika rizika. Kontrolom tih čimbenika može se značajno smanjiti mogućnost razvoja moždanog udara. Koji su to čimbenici i kako ih kontrolirati, doznali smo na predavanju koje je u Zaprešićkoj knjižnici održao predsjednik Hrvatskog društva za prevenciju moždanog udara, dr. Hrvoje Budinčević." Čimbenike koji utječu na izazivanje moždanog udara dijelimo na dvije kategorije, one na koje možemo utjecati te one na koje ne možemo, a liječe se lijekovima. Ove čimbenike rizike koji se mogu modificirati i na koje možemo djelovati lijekovima su svima nama dobro poznata arterijska hipertenzija, šećerna bolest, hiperlipidemija, odnosno povišene razine masnoća u krvi i srčane bolesti sa fibrilacijom atrija. Čimbenici na koje možemo utjecati te spriječiti pojavu i ostalih bolesti koje utječu na izazivanje moždanog udara tiču se našeg načina života. Zdravi način života koji uključuje zdravu prehranu, redovitu tjelesnu aktivnost, adekvatnu hidraciju i redovitu tjelesnu aktivnost i održavanje te dobre tjelesne težine, to jest idealne tjelesne težine. Čimbenici rizika i za srčani i moždani udar su preklapajući, a ujedno i za demenciju, vaskularnu demenciju, Alzheimerovu demenciju. Također zdravim načinom života zapravo mi preveniramo sve ove bolesti koje su povezane sa cirkulacijom, naročito kardiovaskularno, odnosno cerebrovaskularne bolesti koje su među vodećim uzrocima mortaliteta u svijetu, tako i u Hrvatskoj. I jasno, moždani udar koji je jedan od vodećih uzroka invaliditeta, a prvi uzrok tjelesnog invaliditeta u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj. Simptomi moždanog udara manifestiraju se kroz takozvani fast stadij. F predstavlja face ili lice, znači ako primijetimo asimetriju lica, A ili arm, odnosno ruka, ako primijetimo slabost ruke, S ili speech, odnosno da ima osoba poremećaj govora, i T, što znači time, odnosno da su vrijeme je važno, odnosno svaka minuta u moždanom udaru važna, jer što se prije prepozna može se doći do bolnice gdje se može primijeniti adekvatna terapija kako bi se značajno umanjio deficit koji može nastati kao posljedica moždanog udara. Moždani udar povezan je s vrlo visokom stopom smrtnog ishoda, a 2/3 bolesnika s preboljenim moždanim udarom ostaje različit stupanj neurološkog deficita ili trajnog onesposobljenja. Kako bi ostavio što manje posljedice, prilikom brzine pomoći bolesniku svaka sekunda je bitna. Danas pričamo o kikiriki maslacu. Stanovnici Južne Amerike uživali su u tom slatkom kremastom namazu još prije 1000 godina, a proizvodnja finog dorađenog maslaca počela je u SAD-u prije otprilike 100 godina. Maslac od kikirikija sadrži zdrave mononezasićene i polinezasićene masnoće, koje su korisne za zdravlje srca, ali obiluju i kalorijama. Stoga je važno pripaziti na količinu koju konzumiramo. Samo 2 žlice maslaca sadrže 188 kalorija, pa bi optimalna zdrava mjera bila 1 žlica na dan. Iako je vrlo kaloričan, maslac od kikirikija pomaže i u gubljenju neželjenih kilograma, jer njegova konzumacija pruža dugotrajan osjećaj sitosti. Bogat je proteinima i zdravim masnoćama, zbog čega ga često biraju sportaši jer im pruža dodatnu energiju za sportske napore. Zbog tog bogatstva proteinima odličan je izbor za vegetarijance i vegane, koji moraju paziti na dostatan unos upravo ovog nutrijenta. Istraživanja su pokazala da maslac od kikirikija može pomoći u prevenciji različitih kroničnih oboljenja, poput dijabetesa, i to zahvaljujući magneziju, koji pomaže u regulaciji razini šećera u krvi. Magnezij je također zaslužan i za zdravlje srca i kostiju. Ovaj maslac obiluje i kalijem, koji pomaže funkciji mišića, snižava krvni tlak i smanjuje rizik od moždanog udara, a zbog vitamina B6 jača naš imunitet. Maslac od kikirikija sadrži i niacin, poznati kao vitamin B3, nikotinska kiselina ili B kompleks.
Ova kiselina nužna je za stvaranje energije i normalan rad živčanog sustava. Istraživanja su pokazala da osobe koje jedu namirnice bogate niacinom imaju manji rizik od Alzheimerove bolesti, za čak 70%. Dobar je i za zdravlje kože i kose. Zbog vitamina B štiti kožu od isušivanja i pucanja, a zaslužan je i za rast i ljepotu kose. Kod kupnje maslaca od kikirikija svakako treba čitati deklaracije. Preporuča se kupnja 100%-nog po mogućnosti bio maslaca od kikirikija. Izbjegavajte jeftine verzije jer takve sadrže dodatne šećere, biljna ulja, najčešće palmino, te druge izvore hidrogeniziranih, odnosno transmasti. Vrlo ga lako i sami možete pripremiti, pa za slatkoću umjesto šećera dodajte med. Dobro se slaže i sa slanim i sa slatkim jelima, a mi smo za danas odabrali slatku varijantu. Pa pogledajte što smo to pripremili. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije. Uživajte u prvim znakovima proljeća i vidimo se ponovno za 2 tjedna. A do tada, lijep pozdrav! Pozdrav.